Arrieta. And thank everyone in law enforcement. Simon Baker je običan detektiv. Female is Allison Randolph. S neobičnim očima, koji će riješiti najteže zločine. Did you kill your daughter? I vidjeti ono nevidljivo. Ali on nije uspješan samo kao istražitelj. Mentalist u srijedu 4. ožujka u 20:50 na RTL televiziji.